Zahvaljujem poštovani gospodine predsjedniče Hrvatskog sabora, uvažene kolegice i kolege, poštovani gospodine potpredsjedniče Vlade RH sa suradnicima. U jednome što ste rekli uvaženi gospodine Mariću, moram se u potpunosti složiti. Doista, sve probleme našeg društva ne možemo riješiti poreznom reformom. I to je apsolutno točno. Ali isto tako, poreznom reformom ne bi trebali stvarati nove probleme, niti bi poreznom reformom trebali poticati postojeće. A htjeli mi to sebi priznati ili ne, u Hrvatskoj postoji jedan ozbiljan problem, a on se zove nejednakost i u sklopu nejednakosti ozbiljan problem ekonomske nejednakosti. A ovom poreznom reformom ta ekonomska nejednakost postaće još i veća. Uvaženi gospodine Mariću, ako sam vas dobro čuo, a molim vas da mi to potvrdite, rekli ste da samo 7000 ljudi plaća porez po stopi od 36%. Dakle, u RH samo 7000 obveznika poreza na dohodak plaća isti po stopi od 36%. A mi ćemo tu stopu smanjiti. Za samo 7000 najbogatijih sa najvećim plaćama smanjit ćemo porez na dohodak. Ministar je rekao da će time nastati rupa u financiranju teška 2 milijarde kuna. A kako ćemo tu rupu kompenzirati? Iz drugih poreznih prihoda. Dakle, naše sugrađanke i sugrađani, bez obzira na svoju ekonomsku moć, koji možda i cijelu svoju mirovinu, invalidninu ili plaću koriste na kupnju kruha, mlijeka i ostalih životnih namirnica, kroz PDV će kompenzirati 2 milijarde kuna koje će otići iz proračuna kako bi se za 7000 najbogatijih u našem društvu smanjio porez na dohodak. To je, poštovane kolegice i kolege, porezna reforma HDZ-a. To je, poštovane kolegice i kolege, dvostruko širenje nejednakosti. S jedne strane tako što najbogatijima smanjujemo porezne troškove, povećavamo im prihod, a s druge strane rupu u proračunu kompenziramo kroz PDV kojeg će plaćati sve građanke i građani Republike Hrvatske po istim stopama bez obzira na svoje prihode. Mi u SDP-u takvu poreznu reformu ne možemo i nećemo podržati. Za razliku od nekih koji su govorili prije nas, mi ne možemo podržati svako porezno rasterećenje. Mi možemo podržati jedino i isključivo ono porezno rasterećenje od kojeg će koristi imati svi ili barem veći dio građanki i građana Republike Hrvatske. Od ovog poreznog rasterećenja stvarnu korist imat će samo 7000 najbogatijih. Imat ćemo mi koji sjedimo u Hrvatskom saboru, imat će članovi Vlade Republike Hrvatske, ali građani koji ostvaruju prosječnu plaću ili plaću manju od prosjeka, a takvih je velika većina u hrvatskom društvu, od ovoga koristi imati neće. I zato mi u SDP-u ne samo da ovo ne podržavamo, već smo da pokažemo, kada nismo na liniji koju predlaže Vlada, da imamo i svoje alternativno rješenje, danas smo u proceduru uputili prijedlog izmjena Zakona o porezu na dohodak, koji bi ostvario rasterećenje, ali od kojeg bi korist imala većina onih koji plaćaju porez na dohodak. Prijedlog zakona kojim bi onome koji ima prosječnu plaću, ali i onome koji ima saborsku plaću, omogućili isto smanjenje. I gdje bi osigurali da se takav novac pretoči doista u potrošnju, a time i rast bruto društvenog proizvoda Republike Hrvatske, a ne u štednju i džepove najbogatijih. Ovakvu poreznu reformu, koja širi nejednakost, a ne doprinosi ničemu u društvu, osim bogaćenju onih koji su već najbogatiji, SDP nikada neće i ne može podržati. Zahvaljujem vam se na pažnji, a dalje će o poreznoj reformi nastaviti kolega Lalovac.